Moje ime je Niko Martić. Dobar dan, moje ime je Niko Martić. Dolazim iz Slavonskog Broda. Trenutno sam redovan student povijesti u Zadru. Bavim se veslanjem, kajak kanu sport i to mi je dosta ometalo jer moram veslati bez naočala i kada idem na dulje relacije 5 do 10 km počne mi se zamučivati slika i ne znam kako da dođem do odredišta. Za lasersku korekciju vida sam se odlučio zato što već 14 godina nosim naočale. Imam dioptriju plus 5 na lijevo oko, a na desno 4,5 i na lijevom oku imam cilindre 1,9. Kad skinem naočale, kada sam s društvom na plaži, na bazenima i kad trebam nešto pogledat što je 100 metara od mene, ne mogu vidjeti normalno i ne mogu uopće vidjeti. Pa sam se zato odlučio da je najpraktičnije da idem laserski skidat dioptriju i da ne moram razmišljati stalno gdje su mi naočale. U malim stvarima naočale me jako ograničavaju. Kada, na primjer, trebam prepoznati svog prijatelja na 50 metara udaljenosti i ne mogu ga prepoznati. Kada želim knjigu ponijeti na plažu i da ju čitam, teško mi bude, samo naprežem oči. A mislim da je naočale jako teško nositi na plažu ili na sunce jer postoji vrlo laka mogućnost da se nešto naškodi tim naočalama. Pokušao sam nositi kontaktne leće prije 4-5 godina, ali to nije moglo funkcionirati zato što imam astigmatizam na lijevom oku i nije se oko nikako moglo priviknuti unutar 2 do 3 tjedna, pa sam prestao nositi. Što se tiče istraživanja prije operacije, gledao sam iskustva ljudi sa interneta, googlao sam po forumima da vidim je li ima kakvih negativnih posljedica takvi zahvati i sve što sam pročitao da su ljudi zadovoljni, da je bezbolno i da Optical Express sam saznao od prijateljice koja je bila prije par mjeseci i ona me je rekla kako je to bezbolan proces i kako bi to trebao napraviti u što kraćem roku. Tjedan dana prije operacije sam nazvao, dobio sam termin odmah sljedeći tjedan, početkom sljedećeg tjedna, da dođem na pregled. Odradio sam pregled i odmah nakon 2 dana sam dobio termin za operaciju. Osoblje Optical Expressa je bilo izuzetno ljubazno prema meni u ovom kratkom roku. Sve što me zanimalo, pitao sam doktora, pitao sam ostalo osoblje i sve su mi rekli što me zanimalo. Čak i ono što nisam znao prije i što nisam se sjetio pitati, oni su meni rekli i zadovoljan sam sa svime. Ne mogu još vjerovati, tek ću se uvjeriti kad izađem iz ordinacije i kad pogledam sebe u ogledalo i kad mene drugi vide bez naočala. Smatram da ću normalno progledati, da ću konačno progledati nakon 15 godina. Mislim da sam bio uskraćen za ljepote okoline, prirode, ljepšeg spola i ostalih sitnica.
Znači možete gledati, ne se mirati po oku, možete sjesti i evo, sad je malo zamagljeno, ali bit će se. Evo, izvolite, samo idemo ravno u sobu za pregled, tako je. Ne vrti se ništa. Dajte neki braničan. Trepnite. Super. Evo ga. To je to. Sad ćete u sobu za odmor. Prošlo je 1,5 dana nakon operacije i ja se osjećam kao nikad bolje. I oporavak je zaista tekao brzo. Doktor je rekao da je zadivljen sa rezultatima i da će kroz 1-2 dana se oko potpuno oporaviti i moći ću se nastaviti baviti sa sportovima koje sam mislio. Svakih sat vremena sam stavljao kapi, prvi 24 sata nakon operacije, nakon toga nešto malo manje svakih 4 sata i prije spavanja sam koristio gel koji je doktor preporučio. Nakon što sam to sve istrošio, ostale su mi samo umjetne suze i umjetne suze koristim i sad i doktor je preporučio da još uvijek ih koristim. Niko je danas upravo bio na drugoj kontroli nakon laserske korekcije dioptrije. Njegova prvotna dioptrija prije operacije, evo to je bilo znači na desnom oku plus 5,75 sa minus 2,25 cilindra i na ljevome oku plus 6 sa minus 2,75 cilindra, znači jedna vrlo složena zahtjevna dioptrija. Danas je lijevo oko gotovo idealno, pokazuje svega mali minus 0,25, što nije neobično za plus dioptrije da su u početku nešto izraženija akomodacija, pa onda oko malo prebaci u minus dioptriju. Lijevo pokazuje neki mali ostatak cilindra od nekih 0,50. Teško je reći sada da li će to ostati konačno. Ako tako ostane, naravno to će se dodatno korigirati. Niko je sam rekao da ovaj prvi tjedan nakon operacije primijetio da još nije daljina tako kristalno čista, što je normalno očekivano u početku kod ovakvih tipa operacije, ovakve dioptrije, visokog plus dioptrije, znači kod pacijenata koji su imali miješani astigmatizam. Ali je zato blizina, kaže, bolje nego ikada, znači vid na blizinu mu je sada odličan. Mi očekujemo kod Nike u narednih nekoliko tjedana, najduže mjesec dana, da će se vid na daljinu u potpunosti stabilizirati. Tada to ćemo i pratiti i vidjeti i tada ćemo sa potpunom sigurnošću znati da li smo uspjeli napraviti najbolje što smo mogli, što je bilo očekivati, ili će se trebati još nešto dodatno korigirati. Nakon mog iskustva mogu slobodno reći i onim ljudima koji imaju ikakve sumnje pred operaciju da slobodno mogu otići, jer doktora možete dobiti u bilo koje dana ako bude slučajno bilo kakvih komplikacija, a ja sam siguran da ih neće biti i trebate to napraviti zbog sebe i zbog svoje okoline. Želio bih se zahvaliti doktoru Grgiću i cijelom osoblju Optical Expressa na pomoći, na ljubaznosti, sve su mi objasnili što me zanimalo i zbog toga im veliko hvala. Evo, Niko, sada možeš slobodno uživati bez naočala na moru, roniti, plivati, kupati, skakati i sve što želiš raditi, bez ikakvih ograničenja. Uživaj!